gradonačelnik će dobiti službenu majicu organizatora projektne agencije Fare. A obećane su službenim protokolom da će se svi potpisati kad se vraćamo zajedno da će nas opet i dočekati. Možete čučiti ovdje sa strane, ovdje dječki sa aparata. Dobit ćete službena HINA, tako da HINA sve šta snimi i šalje. Jesmo! Ajmo žena! Ajmo, ko još mora? Jel gotovo? Nije još protokol još sa svih strana. Koljena pucaju. Ovdje dva koraka natrag, ajde. Gradonačelnik svaki dan trči, ali evo idemo od Čučići. Na koljenu da Protokol službe jesi? radi. Hoćete vidjeti kako gradonačelnik žonglira? Što sam ja dao prijedlog, što sam ja rekao? Ne. Bravo! Bolje od Kramarića. U reprezentaciju, ajde! Pošlo me, krenulo me. A da ja idem da rezerva bude gore. Može. Recite Slavenu da može sa mnom računa kao rezervni prijatelj. Evo gradonačelnik će majica, tako da su pozdravi svi. Nakon toga. Rezerv prijatelju Slavenu i dečki sam ja u rezervi da čekam. Svima lijepi pozdrav. Držite se zajedno, čestitam vam. Bog. Hvala.